Lijepa naša domovino i Gdje je domov moj, dvije su tematski sadržajno možda najsličnije himne na svijetu i svakako su najbolji uvod u proslavu 20. godišnjice Hrvatsko-češkog društva, udruge koja već puna 2 desetljeća povezuje Hrvatsku i Češku. Njegove hrvatsko-češko prijateljstvo spaja ljude i širi dobre vibracije između lijepe naše domovine na obalama Save, Drave, Dunava i Jadrana i zemaljskog kraja u srcu Europe. Dobrodošli na proslavu našeg rođendana, na kojem ćemo se s ponosom osvrnuti unatrag, ne kako bismo nostalgično gubili se u spomenama na prošlost, već kako bismo hrabro zakoračili u svoje 3. desetljeće. Spontani nedavno sam imao nastup u Remetincu humanitarnim uznicima, pa tako i vama rekao sam, drago mi je da ste se okupili ovako veliko. Čast nam je i zadovoljstvo što svoj jubilej slavimo potporu pokroviteljstvu predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Ive Josipovića, koji se ispričao zbog nemogućnosti da danas bude ovdje s nama. No početkom veljače ugostio je na Pantovčaku izaslanstvo Hrvatsko-češkog društva i unaprijed nam čestitao naš rođendan, a mu ne budu zamjerili. S nama su, međutim, drugi, nama dragi i važni gosti. Stoga pozdravljam češkog veleposlanika u Hrvatskoj, gospodina Karela Kitula i njegove suradnike. Zagrebački gradonačelnik Milan Bandić se ispričao, a mi zato pozdravljamo njegovu izaslanicu, šeficu službe za međugradsku i međunarodnu suradnju, gospođu Vesnu Šipić. Da, čovjek bi trebao biti gigant. Pozdravljamo među nama i predsjednicu Saveza Čeha, gospođu Leonoru Janutu i sve četnike i članove čeških beseda iz Daruvara i Zagreba. Drago nam je što je danas s nama i gospođa Lenka Kopšilova, predsjednica Udruge građana hrvatske narodnosti u Češkoj, koja nam predstavlja moravske Hrvate. Malu našu manjinu koju ne smijemo zaboraviti. Znamo da hrvatsko-češki odnosi počinju imenovanjem Čeha Duha za prvog zagrebačkog biskupa. Duhov 75. nasljednik kardinal Josip Bozanić također se ispričava, ali zato pozdravljamo njegovog izaslanika, prečasnog Nedjeljka Piktarića, moderatora nadbiskupskog duhovnog slova. Pozdravljam doktora Viktora Broža, bivšeg hrvatskog veleposlanika u Češkoj. Pozdravljam potomke Marije Stjepana Radića te Pavla Radića kao i članove obitelji pokojnih članova Hrvatsko-češkog društva te sve nazočne članove Hrvatsko-češkog društva bez obzira na godine staža u udruzi i naše dugogodišnje suradnike, prijatelje i podupiratelje. Evo, dame i gospodo, pozdravljamo vas u istim prostorijama u kojima je 22. veljače 1992. godine osnovano društvo Hrvatsko-češkog i slovačkog prijateljstva, koje od 21. veljače 1993. nosi današnje ime Hrvatsko-češko društvo. Podsjetimo se, bilo je to mjesec dana nakon međunarodnog priznanja samostalne Hrvatske od strane 12 članica Europske zajednice i još nekih zemalja, među kojima je bila i tadašnja Češka i Slovačka federativna republika, koja će se godinu dana kasnije podijeliti na samostalne Češku i Slovačku. U vrijeme osnutka naše udruge još nisu bili uspostavljeni diplomatski odnosi Hrvatske, Češke i Slovačke, ali na svojoj osnivačkoj skupštini okupili smo i njene političke predstavnike i time zorno potvrdili da ne želimo pasivno čekati kako će odnose Hrvatske uspostaviti s Češkom i Slovačkom, već
već da želimo prednjačiti u izgradnji novih mostova i dati aktivan doprinos u napređenju prijateljstva Hrvata, Čeha i Slovaka na svim osnovama, na novim osnovama u vrijeme kad su sva tri naroda spasila komunistički totalitarizam i ponovno izborila slobodu. Hrvatska je doduše u to vrijeme bila suočena s ratnim razaranjem i okupacijom četvrtine svojega teritorija. Samo 3 mjeseca proteklo od tragedije Vukovara, mnogi hrvatski građani završili su u progonstvu, no nije se smjelo prepustiti očajavanju, nego se suočiti sa sudbinom i hrabro krenuti naprijed. Stvaranje nove, demokratske Hrvatske bilo je prilika za obnovu tradicionalnih povijesnih veza s narodima Srednje Europe, koja je prestala biti pojam iz prošlosti, oživjevši kao politička i kulturna činjenica. Zagreb se napokon mogao pridružiti Pragu na popisu europskih metropola, a hrvatsko-češki odnosi mogli su se početi nesmetano razvijati na svim područjima bez ičijeg diktata ili blokada. A ja bih zaželio kao čovjek kojega iskreno poštujem, pa sam ga još otvorio jednu lepu hrvatsku poslovicu i Česima i Hrvatima. Dragi Česi i Hrvati, najbolje je biti bogat i zdrav, jer kaj sirotinja ima od toga ne beteže. O tome što je hrvatsko-češko društvo u proteklih 20 godina učinilo kako bi Hrvati i Česi bili još bliži i što su njegovi ciljevi u današnje vrijeme, govorit će nam predsjednik Hrvatsko-češkog društva, gospodin Marijan Lipovac. Dame i gospodo, kao što smo čuli, evo, okupili smo se na istom mjestu na kojem je prije 20 godina osnovano Hrvatsko-češko društvo. Radili smo se dakle u svoje ishodište, a mogli bi možda željeli da se nekim vremeplom vratimo u 1992. jer svi smo bili 20 godina mlađi, među nama bi bili oni kojih više nema, a do svega bi nam dobro došao optimizam i entuzijazam kojeg je u ona teška ratna vremena možda bilo više nego danas. Međutim, kad su u pitanju hrvatsko-češko društvo, nemamo razloga žaliti za prošlim vremenima. Rezultati koji stoje iza nas razlog su za ponos i jamstvo da ćemo nastaviti svoj rad na promicanju hrvatsko-češkog prijateljstva i u svom 3. desetljeću postojanja. To će biti razdoblje u kojem će hrvatsko-češki odnosi ući u novu fazu primanjem Hrvatske u Europsku uniju, kad ćemo se naći zajedno s Češkom u sklopu zajednice zemalja i naroda našeg kontinenta. Ne samo što ćemo moći putovati od Zagreba do Praga bez putovnice, a oni stariji, pa i nešto mlađi među nama znaju kako se nekad putovalo u Češku, kako se tortura morala prolaziti na čehoslovačkoj granici. A bit će olakšana i gospodarska i kulturna suradnja, što će za posljedicu imati daljnje zbližavanje Hrvata i Čeha. To će i nas hrvatsko-češko društvo staviti pred nove izazove, ali u proteklih 20 godina naučili smo kako i u otežanim uvjetima i sa skromnim sredstvima promicati Češku u Hrvatskoj i Hrvatsku u Češkoj. Što smo sve radili u tih 20 godina, možete pročitati u našem glasalu susreti koji imate u rukama ili ćete imati, nakon što završi ova svečanost. No imamo kratkog posjetnika na naše najvažnije akcije. Do sad smo sudjelovali u izdavanju 5 knjiga. U Pragu su našom inicijativom i zalaganjem podignuta 4 spomen obilježja hrvatskim velikanima: Nikoli Tesli, Vladimiru Prelogu, Andriji Mohorovičiću i Stjepanu Radiću. Zagreb je dobio stube s imenom biskupa Duha i nije ostao bez Masarykove ulice, čije preimenovanje smo svojim pisanim prosvjedima uspjeli spriječiti. Organizirali smo oko 40 tribina, predavanja i okruglih stolova, 10-ak izložbi i promocija knjiga, pomogli smo u stvaranju kontakata između hrvatskih i čeških institucija i gospodarstvenika. Ukratko, postali smo važan čimbenik u procesu razvoja hrvatsko-čeških veza. Srećom, odnosi Hrvatske i Češke danas su takvi da se bez teškoća odvija suradnja na razini državnih institucija, lokalne samouprave, gospodarstva, turizma, kulture, prosvjete, znanosti i sporta. I znamo da ona sudbinski ne ovisi u našoj ulozi. Ipak ostaje mnogo prostora iza nas, prije svega da svojim akcijama dajemo poticaje većima i moćnijima i podsjećamo na tradiciju dobrih hrvatsko-čeških odnosa. Hrvatska i Češka nisu susjedne zemlje i njihova zemljopisna udaljenost prestala je biti preprekom tek u naše vrijeme. No unatoč tome, Hrvati i Česi stoljećima su surađivali i ta ih je suradnja obogaćivala i oplemenjivala, jačajući svijest o bliskosti i zajedništvu dvaju slavenskih naroda koja nikad nije izblijedila.
Evo, sjetimo se da je Čeh Duh krajem 11. stoljeća bio postavljen za prvog biskupa ovdje u Zagrebu, upravo zbog sličnosti naših dvaju naroda, zahvaljujući kojoj se u ta davna vremena lako rješavala jezična barijera. U povijesnim izvorima čitamo i kako su se u 15. stoljeću češki Husiti i hrvatski dominikanac Dubravčanin Ivan Stojković, iako protivnici, međusobno nazivali zemljacima. Krajem 19. stoljeća August Harambaš nam je pjesnički dočarao kako izgleda hrvatsko-češko prijateljstvo i na onom svijetu, pa u svojoj pjesmi Pozdrav češkoj braći nalazimo ove stihove. Divna nam se slika sjaje na visini u svemiru, Sveti Vaslav ruku daje našem kralju Zvonimiru. U isto vrijeme Stjepan Radić u svoj politički i prosvjetiteljski rad nalazi vremena i da u Hrvatskoj popularizira Češku, domovinu svoje supruge. I na kraju u naše vrijeme svjedočimo da Česi hrvatski Jadran smatraju svojim morem, što govori o tome koliko se u Hrvatskoj osjećaju ugodno, kao kod kuće, jednako kao i Hrvati kad posjećuju Prag. Nije slučajno što je Prag jedina strana metropola koja ima svoju ulicu u najužem centru Zagreba. Kao što nije slučajno što se i naš voditelj zove Vid, kao sveta zaštitnik Praga i Praške katedrale. I kao što nije slučajno da upravo češko ime nosi jedan hrvatski brend. Jedini koji je nazvan po nekoj stranoj zemlji i narodu, to je staro češko pivo, koje je staro 119 godina, dakle, koje druge godine slavi 120. godišnjicu. Povijest nam govori da je hrvatsko-češko prijateljstvo vrednota koju treba njegovati. Ono pozitivno djeluje na oba naroda i služi kao primjer i drugima u Europi, jer nije usmjereno protiv nekog trećeg, niti mu je svrha da se njime nekome prijeti. Stoga nikad nećete čuti uzrečicu nas i Čeha 15 milijuna. Istodobno to prijateljstvo nema tek nazdravničarski karakter, već je ono djelatno i stoljećima se praktično dokazuje u svim područjima života, i u dobrim i u lošim vremenima. Za hrvatsko-češko društvo to je poticaj, ali i obaveza. Valja istaknuti da naše aktivnosti nisu usmjerene samo na relacije Hrvatska-Češka, već hrvatsko-češko društvo nastojimo unapređivati i unutar Hrvatske, svojom partnerskom suradnjom s češkom manjinom koja traje već 20 godina. Sretna je okolnost da upravo u Zagrebu postoji mala, ali dobro organizirana češka zajednica, svojevrsna mala Češka, pa hrvatsko-češke odnose možemo svakodnevno živjeti u kontaktima sa svojim sugrađanima češke narodnosti. Odnos hrvatsko-češkog društva i Češke besede Zagreb primjer je kako dvije udruge mogu uspješno ne samo živjeti na istoj adresi, nego i surađivati na zajedničkom poslu bez suvišnih rivaliteta. Na tragu tog iskustva u posljednje vrijeme izgrađujemo i odnose s drugim češkim besedama i sa Savezom Čeha u cijelini, kao i s moravskim Hrvatima, odnosno udrugom građana Hrvatske narodnosti u Češkoj. Naša podružnica u Omišu pak godinama potiče suradnju s pojedinim gradovima u Moravskoj. I zahvaljujući tome, Omiš služi kao primjer da su i male sredine sposobne prednjačiti u razvoju hrvatsko-čeških odnosa, ako imaju sposobne ljude kao što su članovi naše podružnice. I ako lokalna politika naravno u tome ne odmaže, nego pomaže, kao što je uostalom i na državnoj razini. Zbog njegovih veza s Češkom, Omiš bismo mogli nazvati Daruvarom na moru. Evo, tamo je recimo mnogo Čehinja i našli tamo svoje životne partnere i udalo se. A u tome svoje prste možda ima i omiški nebeski zaštitnik, a to je Sveti Ivan Nepomuk. Evo, dame i gospodo, na ulazu u ovaj atrij dočekao vas je najnoviji broj našeg glasova Susreti, koji ga niste dobili, možete ga dobiti kasnije, koji su, kao što vidite ili ćete vidjeti, postali pravi hrvatsko-češki časopis. Hvala vam svima koji ste svojim dolaskom omogućili da je ova proslava postane jedan od brojnih hrvatsko-čeških susreta i pozivamo vas da svojim angažmanom u hrvatsko-češkom društvu doprinesete da naša udruga bude trajno mjesto susreta svih hrvatskih prijatelja Češke, mjesto razmjene pozitivnih ideja i zamisli, kako bi svi budući hrvatsko-češki susreti, privatni, službeni, grupni, individualni, makar i usputni i slučajni, bili prožeti duhom prijateljstva, zajedništva i solidarnosti. Hvala. Zahvaljujemo predsjedniku, gospodinu Lipovcu. Kao što smo čuli iz njegova izlaganja, važan most između Hrvatske i Češke su i naše nacionalne manjine. Moravski Hrvati u Češkoj i Česi u Hrvatskoj. Dvije skupine koje svakodnevno žive hrvatsko-češko društvo, odnosno češko-hrvatsko prijateljstvo, u neprekidnom suodnosu s većinskim narodom u svojim zemljama. Najprije ćemo čuti Hrvate iz Češke. Molimo gospodičnu Neku Kopšilovu da nam se obrati. Dobar
20 let, da je toto sve často udjelali, a gospodin Lipovac koji to sve dali. A ja bih htjela još reći da mi Hrvati, moravski Hrvati smo jako radi da nam ovdje u Hrvatskom tako pomagate. A tako kako mi bi sve vedeli u nas na Morave, tako Bog vam za to sve plati. Jedna osoba bila je na našoj osnivačkoj skupštini prije 20 godina i u međuvremenu se kao čelnica krovne institucije češke manjine gotovo i sama pretvorila u instituciju. Pozivam predsjednicu Saveza Čeha, gospođu Leonoru Janutu, da nam se obrati. Dragi prijatelji, vaše ekscelence, dragi přátelé, da, točno, prije 20 godina, mislim da to nije bilo točno na ovome mjestu, nego tu negdje s ove strane, imali smo prilike svjedočiti osnivanju jedne prekrasne organizacije ili udruge, ali velikom prijateljstvu. Istina, bila sam u funkciji upravo svjedoka što znači prijateljstvo dvaju naroda, što znači pomagati narodu u nevolji. Baš u to vrijeme vraćala su se naša djeca iz Češke republike, njih 1500 za koje je cijelih 4,5 mjeseca skrbila Češka republika, tako da im je pružila ne samo gostoprimstvo, nego osjećaj i ozračje vlastitog doma. Zahvaljujem svima koji su tada započeli suradnju, ovo divno prijateljstvo, i moram se prisjetiti gospodina Božu Grubišića, koji je živio s tim prijateljstvom, koji je toliko u svim porama i češkog i hrvatskog društva u stvari propagirao tu misao o prijateljstvu i uzajamnom pomaganju. Njegova desna ruka bila je Vlatka Banek, koja je cijelih 20 godina strpljivo pomagala i možda je ponekad ostajala i sama, ali zahvaljujući i njoj hrvatsko-češko društvo je pregrmilo sve ove godine i danas možemo reći da je gospodin Marijan Lipovac upravo ta osobnost koja može češko-hrvatsko ili hrvatsko-češko društvo uspješno voditi uz našu potporu. Danas su ovdje svi prijatelji koji podupiru, koji su članovi društva ili na neki način podupiru. Prije 20 godina bilo je ovdje najviše sudionika u vojničkim uniformama i nekako to prijateljstvo je imalo drugi značaj i drugi osjećaj. No, pred nama je cijeli život, možemo reći, to prijateljstvo treba i nadalje graditi i svi koji mogu podupirati i pomagati tome društvu, jer prijateljstvo je najveće bogatstvo. Takže vážení přátelství nosíme v srdci, ale svými skutky dokazujeme, co přátelství může vůbec znamenat. Savez Čeha želi uručiti priznanje Hrvatsko-češkom društvu za 20-godišnju aktivnost. Stoga molim gospodina Marijana.
No, Dobro, ovo je zapravo vrlo nazdravičarski, pa također jedna uputa za život. Ako se Beherovka nije umjereno, ne škodi i u najvećim količinama. Momče Havlin Jižin Kucela i Peter Burjanek ovom nizu čeških veleposlanika u Hrvatskoj 2008. pridružio se gospodin Karel Kín, koji već 4. godinu predstavlja Češku u našoj domovini, ne samo kao diplomat, nego i kao iskreni zaljubljenik u Hrvatsku i njega ljepote i pobornik hrvatsko-češkog prijateljstva. U veleposlaniku Kínu Hrvatsko-češko društvo ima svog uzornog podupirajućeg člana. Vaša ekscelencija, molim vas da nas se vratite. Dobar dan, dragi prijatelji, dragi gosti. Meni je velika čast da mogu prisustvovati proslavi 20. obljetnice osnivanja Hrvatsko-češkog društva, a veoma me veseli činjenica da moderatorom današnje proslave je dobar vojnik Švejk. Mislim da on je jedan od 3 najpoznatijih Čeha u Hrvatskoj, osim pokojnog predsjednika Havela i možda nogometaša Pavla Nedvěda, a on će samo uvijek biti u toj trojici koja se može promjenjivati. Ja bih htio na prvom mjestu čestitati Hrvatsko-češkom društvu na radu koji provodi i na prvom mjestu zahvaliti današnjem predsjedniku gospodinu Lipovcu za njegove aktivnosti koje su na svim područjima ponajviše kulturnim, ali možda bi trebalo spomenuti i najmanje jednog drugog, a ispričavam se za svih drugih, jednog osnivača i isto bivšeg veleposlanika u Republici Češkoj i još u Čehoslovačkoj, profesora Zlatka Ostahuljaka. I njemu hvala za to da je prisustvovao osnivanju društva i od početka bio je vrlo aktivan u Hrvatsko-češkom društvu i promociji Hrvatsko-češkog prijateljstva. Želio bih da sljedeće 2 desetljeća će puni isto dobrog rada i promicanja Hrvatsko-češkog prijateljstva i strane Hrvatsko-češkog društva, ali i organizacija na češkoj strane isto mi imamo neke, iako nisam siguran da su takvi aktivni. I pozdravljam i zastupnicu hrvatske manjine u Češkoj, u Moravskoj, mora biti točan. Mene veoma veseli da ona je tu s nama, da mislim da i Republika Češka ima još jedan mali dug prema hrvatskoj manjini u Češkoj. Samo mislim zadnjih 10 godina smo uspjeli surađivati sa zastupnicima hrvatske manjine, mislim kao vlada, sa zastupnicima hrvatske manjine u Češkoj. Ja mislim da danas uvjete postojanja hrvatske manjine u Češkoj puno su bolja nego su bila prije 10, 20, nego govoreći o 50 godinama. Htio bih na kraju zahvaliti svima vama za promociju Hrvatsko-češkog prijateljstva i želim vam da vaš rad je tako uspješan u novim 20-ljećima kao je bio zadnjih 20 godina. Hvala vam. Zahvaljujemo veleposlaniku Kínu koji, kako smo čuli, izvanredno govori hrvatski, čak bolje nego neki Hrvati. Nažalost, dio članova Hrvatsko-češkog društva više nije među nama. No uspomene na njih ipak ne blijede. U časti četvorice njih temeljili smo nagrade koje smo dodijelili zaslužnima za promicanje Hrvatsko-češkog prijateljstva.
nagradu Mate Relja za umjetnost, nagradu Predrag Irsak za područje pisane riječi, nagradu Miroslav Ilek za znanost i nagradu Božidar Grubišić za medije i publicistiku. Glavnu nagradu, onu za životno djelo, nazvali smo u čast Marije i Stjepana Radića, supružnika i suradnika čiji brak na najbolji način simbolizira hrvatsko-češko prijateljstvo. Također, dodijelili smo i jedno počasno članstvo te priznanje za vjernost i dugogodišnji doprinos radu društva četvorici članova. Molim predsjednika Hrvatsko-češkog društva gospodina Marijana Lipovca da nagrađenima uruči diplomu. Nagradu Božidar Grubišić dobila je novinsko-izdavačka ustanova Jednota zbog doprinosa popularizaciji hrvatsko-čeških odnosa u svojim publikacijama. Diplomu će preuzeti direktorica Jednote, gospođa Libuše Stranek. Nagradu Miroslav Ilek dobio je dr. Vjenceslav Hermund, povjesničar iz Daruvara, predsjednik povijesnog odbora Saveza Čeha, zbog svog doprinosa razvoju hrvatsko-čeških odnosa kroz znanstvena istraživanja povijesti i sadašnjosti hrvatsko-čeških veza i djelovanja na povezivanju hrvatskih i čeških povjesničara. Nagradu Predrag Irsak dobila je profesorica doktorica Dubravka Sesar, pročelnica katedre za češki jezik i književnost Filozofskog fakulteta u Zagrebu, zbog svog doprinosa razvoju hrvatsko-čeških odnosa na području bohemistike. Nagradu Mate Relja dobio je češki režiser i dobitnik Oscara, gospodin Jiří Mencel. Njega znam. Zbog svog doprinosa razvoju hrvatsko-čeških odnosa na području scenske i filmske umjetnosti, nagradu će preuzeti češki veleposlanik, gospodin Karel Kim. Izvan programa. Kad je gospodin Mencel izvješćen o tome da će dobiti ovu nagradu, jako je bio zadovoljan i oduševljen i zamolio me da pročitam njegov pozdrav. Mi smo to prevodili na hrvatski, naravno. Pokušat ću pročitati na hrvatskom. Jiří Mencel. Od svih zemalja koje sam tijekom svog dugog života posjetio, Hrvatska je u mome smislu najbliža. Još kao dječak čeznuo sam za Jadranskim morem, ali morao sam čekati dok ne napunim 40 kako bih ga mogao vidjeti po prvi put. I od tada u Hrvatsku dolazim valjda najčešće. Hrvatska mi je bliska po jeziku, prijateljima, ljepoti prirode i kulture. Pred prošle sam godine, zahvaljujući poslu za Hrvatsko ministarstvo turizma, imao prilike posjetiti mnoga zanimljiva, ali i manje poznata mjesta u različitim kutcima hrvatske zemlje. Zahvalan sam svojim hrvatskim prijateljima što sam ih imao prilike upoznati. Među svoje prijatelje ubrajam brojne hrvatske umjetnike, glumce i slikare. Često sam radio u Dubrovačkom kazalištu kao i u kazalištima u Zagrebu. Valjda neću pretjerati kad kažem da je Hrvatska vjerojatno moja druga domovina. Čast da dobije nagradu Marija i Stjepan Radić zbog svojih iznimnih zasluga za razvoj hrvatsko-čeških odnosa u cjelini, koje se očituju u njegovom višegodišnjem radu i prepoznatljivim rezultatima
češkog i slovačkog prijateljstva i prvi hrvatski veleposlanik u Pragu, gospodine Stahuljak, zahvaljujemo. Kao što vidimo, očigledno je gospodinu Stahuljaku suđeno da bude prvi. Hrvatsko-češko društvo odlučilo je nagraditi počasnim članstvom gospodina Dušana Karpatskog, češkog kroatista i bohemista, prevoditelja i književnog povjesničara, glavnog promotora češko-hrvatskih veza, koje na neki način smatramo svojim vanjskim članom. U ime neslužbenog veleposlanika hrvatske kulture u Češkoj diplomu počasnog člana preuzet će njegova bivša studentica, a kasnije suradnica i prijateljica, profesorica doktorica Dubravka Sesar. Hrvatsko-češkog društva ne bi bilo bez upornosti i predanosti njegovih članova, među kojima smo njih 4 odlučili nagraditi priznanjima zbog njihove vjernosti i dugogodišnjeg doprinosa radu društva. Priznanja su dobili gospođa Vlatka Banek, kao nekadašnja tajnica i potpredsjednica društva u velikoj mjeri usmjeravala njegovu djelatnost, sudjeluje u svim aktivnostima udruge od osnutka do danas i na neki način simbolizira kontinuitet hrvatsko-češkog društva. Gospođa Jarmila Hamuška, koja od osnutka društva vodi brigu o njegovim poslovnim knjigama na stručan i profesionalan način, što nam omogućava da uspješno sudjelujemo u natječajima za dobivanje donacija. Donatori Bog vas blagoslovio. Bez Hanuške i donatora ne bi bila moguća realizacija većine planiranih projekata. Gospodin Vlado Bojkić, kao dugogodišnji novinar Vjesnika, godinama je pisao o zbivanjima u Češkoj, a kao odličan poznavatelj češke političke scene uvijek je spreman svoja saznanja podijeliti s javnošću ili savjetom pomoći sve one koji se zanimaju za suvremenu češku problematiku. Ispričava se zbog prehlade, odnosno bolesti. Dr. Marijan Berić, najstariji je član Hrvatsko-češkog društva, a bogato iskustvo i sjećanje na prošlost od iznimne su važnosti za aktivnost udruge i inspiracija mlađim članova. Nažalost, gospodin Berić isto zbog bolesti nije danas s nama, pa će mu priznanje koje gospodinu Bojkiću biti uručeno naknadno. U ime dobitnika nagrada obratit će se profesor Zlatko Stahuljak. Izvolite. Mene je zapravo zapala čast zahvaliti se u ime nagrađana i najprije treba pozdraviti predstavnike koji su ovdje došli, a to je gospodin njegova ekscelencija Karel Kin, naš dugogodišnji prijatelj još iz Praga. Zatim je tu predstavnica Ministarstva vanjskih poslova, kolegica Zdenka Weber, i onda svi oni redom koji su na početku bili imenovani, a drago mi je nakon x godina vidjeti Pani Janato, svojedobnu predsjednicu Češke besede u Daruvaru, gdje smo zajedno, mi budući koji smo zastupali Republiku Hrvatsku, gdje vidim gospodina Bohumila Bernašeka ovdje
zajedno bili u posjeti i tada se upoznali sa svim onom djelatnošću, a naročito činjenicom kako su Česi u Daruvaru, njih 60% bili vojnici u Hrvatskoj vojsci i to upravo Česi, taj narod koji nije volio vojsku osim nakon tragičnog iskustva 30-godišnjeg rata u kojem je zapravo nestalo sa lica zemlje Čeha i Čehinja. Ja se ponovno zahvaljujem i svih nagrađenih, ali htio bih samo nešto osobno reći. Mene se duboko dojmljuje nagrada za životno djelo, ali ta nagrada je za mene jedna velika radost. Međutim, ta radost je dvostruko veća zbog činjenice što je ona imenom žrtve, a to je pokojni Stjepan Radić, i što je imenom ponosa, a to je njegova supruga Čehinja Marija Radić, koja nakon onoga što se dogodilo sa njezinim mužem nije htjela primiti nikakve privilegije od tadašnje države. I to je velika snaga bila u toj ženi koja je prihvatila Hrvatsku kao svoju domovinu. Mi znamo da je neformalno kasnije Stjepan Radić proglašen kao vođa hrvatskog naroda. Upravo zato mi je posebno drago da sam ja taj prvi koji sam dobio tu nagradu i zahvaljujem se svima i hvala vam na pažnju. Kako je gospodin Vlado Bojkić spriječen da nam se obrati u ime članova Hrvatsko-češkog društva nagrađenim priznanjima, zamolio bih gospođu Vlatku Banek da nam to učini. Cijenjeni uzvanici, ekscelencijo, poštovani prijatelji Hrvatsko-češkog društva, dakako i dragi članovi društva. Pripala mi je čast i zadovoljstvo zahvaliti na dodijeljenim priznanjima u ime dobitnika i svoje osobno. Žao mi je što zbog bolesti danas nisu s nama gospoda Perić i Bojkić, no prenijet ćemo im barem dijelić ove atmosfere i vjerujem vaše pozdrave uz želju za što brži oporavak. Što reći o proteklih 20 godina? To je prilično dugo razdoblje u životu čovjeka, a tako brzo prođe. No to je bilo razdoblje istinskog entuzijazma, volonterskog djelovanja s mnogo očekivanih i možda još više neočekivanih teškoća, ali oplemenjeno rezultatima kojih se ne moramo sramiti, već naprotiv, na koje možemo biti ponosni. Osobno najviše držim do naših druženja, koja su bila plodonosna na cijelom spektru djelovanja društva, a posebice što smo time stekli naklonost, suradnju pa i članstvo značajnih institucija i pojedinaca iz hrvatskog intelektualnog kruga i češke manjine u Hrvatskoj. Pored osoba po kojima smo nazvali danas dodijeljene nagrade, a koji nažalost nisu više s nama, a rado ih se sjećamo, to su bili i predsjednici društva, profesor Stankoljak, profesor Mate Relja, doktor Zorislav Bobuš i doktor Zvonimir Kotarac, do nezaboravnog Vlade Gotovca, te danas ovdje prisutnih akademika Bratulića i likovnog umjetnika Ivica Rankovića. I puno vas drugih, kažem smirno, da ne zaboravim koga od vas izrijekom spomenuti, pa da mi ne daj Bože zamjerite. Sretna sam da je društvo iznjedrilo aktualnog predsjednika iz redova svojih mlađih članova i želim mu puno uspjeha u daljnjem radu, te da i nadalje okuplja mlade. Jer to je jedini način da se u dogledno vrijeme nađemo ovako okupljeni
na nekoj budućoj jubilarnoj obljetnici. Još nešto. Smisao djelovanja ovoga društva bit će zaokružen budemo li uspjeli pored partnera u Hrvatskoj od Saveza Čeha, čeških beseda i zajednica češke manjine naći odgovarajući partner u Češkoj. Nažalost, nismo imali dovoljno sreće s češko-hrvatskim društvom u Pragu, premda smo, dok je postojalo, ostvarili zavidnu suradnju i uspjehe. No danas je suradnja s okruženjem moravskih Hrvata uspjeh. Vjerujem u uspjeh i želim društvu uspjeh i na tome planu. Još jednom hvala. Da, uglavnom je dobro primiti nagradu dok si još živ, kad se čovjek sjeti utopnika Jabureka. Kako znate, on je u Austrijsko-Pruskom ratu pucao iz topača kad su mu otkinuli glavu. Zato je dobio kolajnu od Austrije i plemički naslov je postao fon. Pa ta otprilike pjesma koju su češki soldati, pa vjerojatno je hrvatski domobrani rado pjevali u Prvom svjetskom ratu, završava: Bog mu dao vječnu slavu, ima fon, ali nema glavu. Evo, nakon ovoga, nazovimo ga radnog dijela, vrijeme je za mali glazbeni predah u kojem ćemo se podsjetiti na hrvatsku i češku glazbenu produkciju. Znamo da glazba svojim univerzalnim jezikom spaja ljude dobre volje, a slavu Češke diljem svijeta pronijeli su upravo njezini glazbenici, među kojima se ističe Antonín Dvořák. U izvedbi naše članice, gospođe Ivanke Snaguljak, i uz glasovinsku pratnju gospodina Marija Čopora, čućemo ariju Rusanke iz opere Rusanka. Prosim. Thank
Česi imaju dvožaka, smetanu, janačeka i Hrvati imaju konja za trgu. Sjetimo se Sokoličevića, Lisicog, Zajca, Gotovca, Papabelova, a ne zaboravimo da smo mi Hrvati možda jedini narod koji je jednog skladatelja izabrao za svog predsjednika. Jedan od hrvatskih doprinosa povijesti glazbe nedovoljno poznat izvan Hrvatske je obitelj Stabuljak. Treća po brojnosti u Europi, koja je podarila čak 16 glazbenika, među kojima je gospodin Slavko Stabuljak. Čućemo sada skladbu Sanje, koju je na tekst Vladimira Nazora skladao njegov otac Juraj Stabuljak. A da se ostane u familiji, pjesmu će izvesti gospođa Ivanka, ponovno uz pratnju gospodina Marija Čatora. Sljedeća me najava isto posjetila na neka iz Šmeka, kad on govori tak sam bili lutnici, malo ne preveće, ljudi lutnica. Ja uopće ne znam zakaj se ti luđaki Srbe kad ih tam drže. Pa čovjek može tam plaziti golnu vodu, zavijati kak zvijer, urlati, režati, gristi. Jer da to napraviš negdje na promenadi, ljudi bi se jako čuli. Ali tam to spada u sasvim normalne aktivnosti. Uopće, pa tam je takva sloboda u kojoj naši socijalisti mogu sam stane. Možeš se predstavljati kako Gospod Bog, ili Sveta Terezija u ekstazi, ili engleski kralj, ili njegovo veličanstvo, naš car. Bil je jedan kaj se izdaval za svetog Čirila i Metoda. I to ne zato kaj bi bilo ludo, nek da dobi 2 porcije.
Ako ćemo se vratiti u davnu prošlost, u vrijeme svetih Čirila i Metoda, čija je misija širenja kršćanstva i kulture uhvatila upravo današnje češke i slovačke zemlje. Glagoljaška baština najbolje se sačuvala upravo u Hrvatskoj i u 14. stoljeću po drugi put oplemenila češku kulturu kada u Prag na poziv Karla IV. Dolaze glagoljaši s baštinom. Stare glagoljaške napjeve dočarat će nam Papa Slavić, koja će nam izvesti skladbu Oče naš. Neka to ujedno bude molitva za budućnost hrvatsko-češkog društva i za plodonosno prijateljstvo Hrvata i Čeha. Dame i gospodo, ovime... greška. Ali pravednik Boži se jedan puta pogreši, pa kak ne bi jedan švijek. Na kraju našeg glazbenog predaha ponovno ćemo se vratiti u Češku, čiju tradicionalnu glazbu njeguju brojni zborovi hrvatskih Čeha, među njima i češke besede u Zagrebu, u kojoj već 11 godina djeluje mješoviti zbor Bohemija. Njegovi članovi izvešće nam poznatu pjesmu Teče voda teče, koju su posebno voljeli Tomaš Masarik i Stjepan Radić. Sjetimo se ovom pjesmu njih i svih ostalih hrvatskih i čeških velikana, zahvaljujući kojima hrvatsko-češko prijateljstvo već stoljećima teče i teče, traje i traje.
završavamo svečanu proslavu 20 godišnjice osnutka Hrvatskog češkog društva. Zahvaljujemo svima vama koji ste nas počastili svog nazočnošću. Sve koji žele postati članovima Hrvatskog češkog društva pozivamo da nam se pridruže, a onima koji su još neodlučni poručujemo da ćemo ih svojim budućim akcijama potaknuti da barem malo razmisle. To pivečko je nebeski dar, jeva se u prodanoj nevesti. Naravno, kakav bi bio rođendan Hrvatskog češkog društva bez češko-hrvatskog piva Starog Ravlja. Pozivam vas da nam se pridružite na prigodnom domjenku, a za kraj ne bi bilo red da slavljenika ostavimo bez poklona, pa pozivam predsjednika podružnice Hrvatskog češkog društva iz Omiša, gospodina Tomčija Stanića, da našem društvu povodom njegove 20. obljetnice uruči svoj dar. Čast mi je da sam prisustvovao ja i moj zamjenik Stanislav Kovačić u ovoj velikoj svečanosti obljetnice se 20 godina našeg Hrvatskog češkog društva. Drago mi je da mi doli isto pratimo vas, našu centralu ovdje i da imamo vama odporu u svemu. Zahvaljujući gospodinu našemu predsjedniku Mariju Lipovcu, zahvaljujući pomaganju našem razvoju, ovom prigodom želimo da se zahvalimo sa jednom zahvalnicom kao i našem predsjedništvu, da se sjetu nas doli, a isto da se sjetite svojih sudjelovali u ovoj velikoj slavoslavi našeg društva. Simbol našega Omiša, to je tvrđava Mirabela, odakle se naši gusari, pirati, kako bi rekli u češkom, gledali, kontrolirali sve brodove od Jadrana vamo, inače su bili toliko jaki da su čak do Italije kontrolirali Jadran, a između Brača i Omiša oni su apsolutni bili vladari ovoga kraja. Tako da naše društvo budu vladari ovoga naših dviju zemalja. Prikaz našeg grada Omiša sa našim amblemom, gdje mi kad idemo u Češku, već tradicija je da poklanjamo gori predstavnicima policije, vatrogastva, grdova, naših prijatelja i tako dalje. Ovo je znači naš umjetnik, Tomislav Rajević, koji je naslikao povijest Omiša s našim otokom, našim predsjednikom pirata, naših gusara. Tako da ima uspjeno da budemo tako jaki. Hvala gospodinu Staniću, hvala svima koji su došli. Onda sad idemo na taj Stari Ravljan, ako se ne varam. Pozdrav i društvu i svima vama. Bog vas blagoslovi i čim kasnije sebi pritom.
Evo, završila je upravo svečanost proslave 20. godišnjice Hrvatsko-češkog društva. Moji dojmovi su više nego dobri, obzirom da sam bio od početka uključen i u planiranje i u osmišljavanje cijele svečanosti, u svaki detalj. Drago mi je da je sve pošlo dobro, da je bilo i mnogo toga i spontanog, ali sve se to na kraju uklopilo, nije bilo nikakvih niti problema, bilo je baš ovako u češkom stilu, češko-hrvatskom stilu ili hrvatsko-češkom, kako je kome draže. Ti si zadovoljna, 20 godina? 20 godina, da, to je jako lijepa obljetnica i drago mi je da sam bila tu u to vrijeme. Dobar dio vremena. Dobar dio vremena i drago mi je da smo izdržali svi skupa toliko. Ove si